U Teatru Verdi u Trstu održana je premijera komorne opere Benjamina Britna Silovanje Lukrecije. To je međunarodna koprodukcija splitskog HNK i kazališta iz Trsta i Madrida, a izvodi se u 100. obljetnicu rođenja velikoga britanskog skladatelja. Nakon uspješne prošlogodišnje premijere u svibnju u Splitu, kako je bilo u Trstu, telefonom će nam reći Almira Osmanović, koja potpisuje koreografiju. Kako je talijanska publika i kritika reagirala na operu koju je režirao Nenad Glavan? Što će se dalje događati s ovom koprodukcijom? Ne ratovati, nego razumjeti, prihvatiti, biti u skladu s prirodom. To su ukratko načela permakulture. Sepp Holzer ističe da smo zemlju godinama ukročivali, betonizirali i zarobljavali. Na taj smo joj način nanosili štetu i uništavali. Permakultura nas uči kako osluhnuti i Sepp Holzer ističe da smo zemlju godinama ukročivali, betonizirali i zarobljavali. Na taj smo joj način permakultura nas uči kako osluhnuti i razumjeti prirodu, te joj prilagoditi poljoprivredu. Kako to učiniti i postići izvesne rezultate, tumači u svojoj knjizi poljoprivrednik buntovnik, koju je ovih dana predstavio i u Istri. Sepp Holzer ističe da smo zemlju godinama ukročivali, betonizirali i zarobljavali. Na taj smo joj način nanosili štetu i uništavali je. I dok je ovaj alternativni oblik poljoprivrede u svijetu vrlo raširen, kod nas je još prilično nepoznat. Kako ovih dana u Istri boravi Sepp Holzer, simbol tog načina poljoprivrede, svi koji žele, permakulturu mogu upoznati iz prve ruke. Sepp Holzer ističe da smo zemlju godinama ukročivali, betonizirali i zarobljavali. Na taj smo joj način nanosili štetu i uništavali. Igrala na operu koju je režirao Nenad Glavan. Quella della prostituzione. La disse anche Berlusconi in un'udienza che si chiede soldi.